Sad. Probam malo sa drop shot metodom. Ovdje je super mjesto za drljača. Zato što mu keder ulazi iz rijeke ovdje. Ajde, probam. Evo za početak par komada da probam. Da vidim što će raditi. Ima tu i žigova. Pa ćemo probati. Drop shot. Drop shot sam već navezao. Evo ovdje. Udice. Sa slobodnim lomčom. Ovo mi se bolje pokazalo nego fiksno. Je, ništa komplikovano. Ne nekih 35 cm imam ovo. Malo ovo. Mali štapić. Hej, što ti? U šestku, a? Evo. Evo.
Hadi yine vurayım. Hadi.